Naša sportska dvorana je bila onako jedno ružno pače, ali evo, zahvaljujući radovima koji su izvedeni, počeli su u veljači, pa sad su završeni u lipnju, postala jedan prekrasni labud. Evo, doista mi je evo, zadovoljstvo da je ovo doista jedna u nizu sportskih dvorana koje uređujemo po školama širom Zagreba, i bilo da gradimo nove sportske dvorane, bilo da obnavljamo ovakve stare dvorane, i to je itekako bitno kako bi se nastava, a time isto tako i tjelesni i sve druge aktivnosti koje se dešavaju u ovoj sportskoj dvorani mogu odvijati na jedan nesmetan i kvalitetan način. Evo, recimo konkretno, znači za ovaj projekt, tu definitivno govorimo o nekakvih pola miliona otprilike eura, što uključuje, što je bez PDV-a, znači oko pola miliona eura. I investicija je, kao što ste čuli, trajala otprilike 4 mjeseca, tako da navest ću samo neke od sportskih dvorana koje smo izgradili ili dogradili ili u potpunosti obnovili u ovom mandatu, i na to smo potrošili čak, to jest uspjeli smo uložiti 20 milijuna eura samo u sportske dvorane od škola u gradu Zagrebu. Sportska dvorana ćemo potpuno obnoviti ili izgraditi novu. I to je isto tako bez presedana u povijesti Zagreba, i smatramo da to itekako naše škole zaslužuju, i u tom tempu ćemo nastaviti i vjerujem nakon izbora u drugom mandatu. Isto tako uredili dvoranu i u Dubravi sportsku i na Verbiku, a uskoro, kao što znate, kreće obnova Doma sportova. Nakon što se to već obećavalo 2 desetljeća, mi ćemo to i realizirati. Te isto tako, uskoro u sljedećem mjesecu očekujem da krene i izgradnja bazena u Španskom, koji je ne samo bazen, nego i kupalište i multifunkcionalni objekt, i bit će bitan doista za cijelu zajednicu, i kao što znate, to je prvi bazen na zapadu grada koji se obećavao 10 desetljećima. Ali ćemo povećati iznos za Sportski savez grada Zagreba, odnosno za sve sportske saveze i klubove, sa 20 na 25 milijuna eura, znači za 25% ćemo u rebalansu tijekom ove godine povećati ta sredstva, a isto tako za vrhunski sport smo utrostručili sredstva za, znači, vrhunske sportske klubove u gradu Zagrebu.